Super Wings, Jet i njegovi prijatelji. Vrijeme je za let. Ovo je Jet. On je mlad, pouzdan i vrlo brz. Jet se sa svima odlično slaže. On isporučuje pakete djeci diljem svijeta. Jako voli putovati. Kad mu na zadatku zatreba pomoć, on poziva svoje prijatelje, Super Wingse. Ja sam Jet. Na vrijeme, svaki put. Ovo je Dizzy. Dizzy je snažan helikopter hitne pomoći. Jet joj je poput mlađega brata. Dizzy mu uvijek rado pomaže kad se nađe u nevolji. Zovem se Dizzy. Uvijek sam spremna spašavati živote. Ovo je Donny. Svojim alatom on sve zna popraviti. Donny je ljubazan i odgovoran. Zna biti naivan, a to mu ponekad stvara neprilike. Donnyjev set fora alata. Vrijeme je za akciju. Ovo je Jerome. Jerome je avion kaskader koji izvodi vratolomije na zrakoplovnim spektaklima. On voli biti u središtu pozornosti. Obožava se natjecati sa svojim prijateljem Jetom. No, kada Jetu zatreba pomoć, Jerome mu je uvijek pri ruci. Ja sam Jerome, kralj visina. Ovo je Veliki Albert. Veliki Albert je stari avion, malo zahrđao. U dugom životu prikupio je mnogo iskustva, no srce mu je još uvijek mlado. On ima savjet za svakoga. Njegove nevjerojatne priče ne čine se baš uvjerljivima, ali se uvijek pokažu istinitima. Evo me, mudrost me prati. Pokoji savjet ću vam dati. Ovo je Mira. Mira je mila i vesela, obdarena divnom osobnošću. Iako je avion, Mira voli vodu više od svega na svijetu. Ona može disati pod vodom bez ronilačke opreme. Kad postoji problem, bacam se na njega na glavačke. Ovo je Belo. Belo puno zna o prirodi i može razgovarati sa svim životinjama. Kad se pojavi problem između ljudi i životinja, zovu njega. On uvijek smisli neku zabavnu igru u kojoj mogu sudjelovati životinje. Imate problem sa životinjama? Ja to mogu riješiti.